Čiči, da bodo to ono uvijeka študentska, od vama je pak sitički, imamo se opet, če? Ja. I ajde, da od vama, ajde. Prva te slihička. Prva te slihička, prva te slihička, prva te slihička. Kako imam že kliči si se doplikati? Prva te slihička, ajde, ti od svoje tojata. Go imam, aj, dva pa tiste, ne sam dva. Dva pa tiste. Dobar, ti kada ga zja. Zdaj, ja ne gim jadom. Aj, sad ti drži. Ova pa ko ne gova pojma. Jedna se otvorila. To ti se brne? I žiju, 37 i si te duplikati. Kako ste? Ovo je najak? Ko pa video, tam pa pod video te. Kako je si? Ti pa ne, no, ajde si. Ja ti otvoram se? Da. Петя, не загадуваш природата. Яс! Кой първото го прави? Кой първото го прави на земя? Имаш и го имам, го имам и го имам. Са я от това. Мастиката пак и сега. Вземи си ги сите, нати ги. Чекам, а це ми падна мастиката. Подължи. Stvarno, vidi, ti da ga radi dobi. Ova, dve imamo, aj ti ova. I ja ti vam tvojom posljednota. Moli se se nagrada. Mesi. Moli se šaki. I sad da vidimo ovo posljednota šaki mi se padne. Da li može biti mi se padne dvojka, dva, šestka. I od posljednjot moment. И има куча сутичка, какво ще гледам? Айде, кога е първата? Нищо. Ястри! И еме да видите какво ки я лъпне пеца на стиката. Това ки би е това за ова видео, ако ви сте допълнено, забудете ставате лайк, ако не дискалите и сега имаме в една едно видео. Чао!